Dakle, smatram da je priča o Josipu Mikulcu izuzetno bitna, ali nije bitna samo za Oroslavlje, bitna je za Hrvatsko Zagorje i bitna je za Hrvatsku i za cijeli hrvatski narod. Josip Mikulac je 1901. prešao iz Oroslavlja, s Krušljevog sela, kad nije bilo mobitela, kad nije bilo ničega, obići cijeli svijet peške. Naravno, on je vozio se i vlakom i brodom putovao. Ali taj pothvat gdje je on skupljao potpise svih tih uglednika, predsjednika, to je neke jedinstveno. On je obilazio cijeli svijet, učilo cijelom svijetu, a mi danas imamo priliku to vratiti doma. Njegova ideja je bila da bude knjige donesel u Hrvatsku i da bude ih objelodanil, kako on to sam veli. Nažalost, to se nikad nije dogodilo. Mi sad imamo priliku da skupimo novce i da knjige vratimo u domovinu gdje i pripadaju, jer Josip Mikulac je obišao da vidi cijeli svijet, a sad je vrijeme da cijeli svijet dojde vidjeti Josipa Mikulca.